A gost vijesti je Marin Kogorec, profesor na Veleučilištu Velika Gorica i sigurnosni stručnjak. Dobrodošli u program Al Jazeere. I evo za početak, kako je ulazak Hrvatske u šengensku zonu utjecao na migracije i dakle utjecao na broj migranata i povećanje broja migranata, evo konkretno prema Bosni i Hercegovini i Sloveniji? Pa mislim da sam ulazak Hrvatske u šengenski prostor nije posebno na neki način potaknuo migracije. Migracije su potaknute nekim drugim motivima, nekim drugim razlozima i možemo reći da se sad zabilježava izuzetno veliki pritisak na granice i ne samo Republike Hrvatske, nego općenito na sav ovaj prostor, ovu rutu koja, kopnenu rutu koja ide dijelom i preko Bosne i Hercegovine, dijelom preko Hrvatske i nastavlja se dalje u središnju i zapadnu Europu. Tako da po tom pitanju i da nema, to jest da Hrvatska nije ušla u šengenski prostor, to bi se nastavilo. Možemo najbolje to vidjeti sa Lampedusom i Italijom, gdje su isto tako strahovito veliki pritisak migranata na taj prostor i na taj dio. I koji su to razlozi? Koji su razlozi? Rekli ste, je li nije nužno razlog ulazak Hrvatske u šengensku zonu. Šta zapravo jesu razlozi? Evo, svjedočenja, svakodnevnog svjedočenja, ovolikom broju, pomenuli ste i druge dijelove svijeta s velikim pravom, je li? Očigledno da ljudi žele, to jest pokreću se kako bi našli bolji život. Da li je to trbuhom za kruhom, da li su to neki drugi motivi, to je sada vrlo teško za reći. Činjenica je samo to da Europa više nije sposobna primiti toliko veliki broj migranata, niti je sposobna na duže vremena biti, ono što se kaže, ostati stabilna sa tolikim priljevom ilegalne migracije. Na kraju krajeva samo jedan, dozvolite mi jedan mali, malu usporedbu. Probajte staviti 2 litre vode u bocu od litre. Ili će se više vode preliti, ili će boca puknuti. Znači, to je jednostavno nije moguće. Slična situacija je sa migracijama. Zamislite si 20 novih, 30 novih miliona ljudi na prostor Europe. Tako da bojim se da je tu ima cijeli niz ozbiljnih problema kojima se treba pristupiti vrlo kompleksno, vrlo odgovorno i dugoročno. E sad, kako biste, vratimo se na regiju, kako biste ocijenili sigurnosnu situaciju konkretno na granici Hrvatske i Bosne i Hercegovine s obzirom na, evo, i informaciju koja se nedavno pojavila, kaže da migranti koriste oružje na tom graničnom području? Da, imali smo i zabilježeno jedno puškaranje prije nekoliko dana. Da. Prema tome, kad govorimo upravo o toj situaciji, očito je da migracije ne samo da su sve veće, da su sve intenzivnije, nego su i sve nasilnije. I naravno da s time ide cijeli niz različitih poteškoća i problema s kojima se susreću i pogranične službe, ali i stanovništvo koje živi u tim prostorima i u tim zonama. Tako da možemo reći da jednostavno jača se određena nesigurnost kod stanovništva, jača strah stanovništva, a isto tako i vidimo da ta migracijska kretanja stvarno postaju sve nasilnija. Kako će se to biti u budućnosti, to ćemo tek vidjeti. Nisam optimist po tom pitanju. Kako biste ocijenili onda migrantsku politiku Hrvatske i zemalja regije? I zanimljivo mi je ovo što ste rekli da niste optimist po tom pitanju, pa bi bilo dobro da objasnite razloge vašeg pesimizma. Pazite, prije svega ovo pitanje bi trebalo rješavati na europskoj razini. Drugim riječima na razini svih članica Europske unije, pa i šire od toga. Znači sve zemlje koje su zainteresirane, a mislim da je i Bosna i Hercegovina itekako zainteresirana u toj problematici, tako da mislim da bi se svi tu trebali zapitati na koji način, kako rješavati taj problem. On se mora riješiti sveobuhvatno, mora se riješiti dugoročno. Drugim riječima, mislim da bi trebalo donijeti vrlo konkretne aktualne mjere o demotivaciji tih ilegalnih migracija s jedne strane, i s druge strane Europska unija, to je većina europskih zemalja, moralo bi malo jednostavno revidirati svoj status, odnosno svoje zakone koji se odnose na status azila i toga na koji način se azil može davati. E, nekako ne možemo da ne iskoristimo činjenicu da nam gostujete u vijestima. Imamo vijest dana koja dolazi definitivno sa Kosova.
Kako komentirate trenutnu situaciju tamo? Ne znam, evo, koliko ste imali prilike prije vašeg uključenja da pratite i gospodina Dušana Janjića. Dakle, nakon događanja od prethodne noći, podsjećamo, rezultirala su ubojstvom policajca, naoružana, maskirana skupina trenutno je opkolila jedan od kosovskih manastira u selu Banjska, u blizini Zvečana. Koliko je po vašem mišljenju situacija ozbiljna? Može li postati još ozbiljnija? Po mom mišljenju situacija je vrlo ozbiljna. Radi se o onom što se moglo vidjeti i što se moglo naslutiti. Podsjeća me na ono što bi se nazvalo nekonvencionalnoj operaciji iz domena specijalnog rata. Ono malo fotografija i video zapisa koje sam mogao vidjeti o tim situacijama, o toj situaciji, pokazuje da ti ljudi, ti napadači koji su ušli na taj prostor i sad imaju i talačku situaciju, itekako su dobro znaju koristiti naoružanje, drugim riječima, pod načinu kako nose oružje, kako nose vojnu opremu, vidi se da su u pitanju profesionalci. Kad se situacija riješi, vjerujem da će se tada daleko više znati o čemu se radi. Mislim da bi ovdje trebalo, nakon što se situacija riješi, provesti jednu dubinsku, sveobuhvatnu istragu o čemu se u ovom slučaju radi. E sad, znam da nije najjednostavnije odgovoriti na to pitanje, ali pomenuli ste specijalni rat. Po vama, ko bi sve mogao da stoji iza tog specijalnog rata? Joj, sad je to jako teško za reći. I pitanje koje su to specijalne snage sada ovdje uključene. Očito kažem, u pitanju su profesionalci, barem po onome kako nose naoružanje i opremu, očito su tome vični. Drugim riječima, radi se o ljudima koji su dobro uvježbani za ovo što sad rade. Koja je tu skupina uključena, odakle su došli, da li su plaćenici, da li nisu, da li su specijalne snage neke od susjednih zemalja, da li nisu, to je sada vrlo, vrlo teško reći dok se sve ne završi. Drugim riječima, tek kad se ta skupina razoruža, kad se ili na neki način uhiti i uhvati, ili kad se likvidira, zavisi od toga kako će se situacija riješiti, onda će se moći više voditi račun o tome o čemu su stvari tu radilo. Za sada jednostavno treba uključiti sve snage, uključujući i snage KFOR-a, da se ova situacija što je moguće bezbolnije riješi. Već sada imamo žrtava, tako da ne vjerujem da će se ta situacija riješiti u potpunosti bezbolno, bez nastavka žrtava. Evo, dakle, kogod da jeste u pitanju, oko jednog se sigurno slažemo, u pitanju su dobro obučeni ljudi, profesionalci u svemu ovome. Zašto baš sada, evo tako da vas pitam, je li, i generalno kakvu to poruku šalje pa i međunarodnoj zajednici, pa i vojnome prisustvu na Kosovu? Kad govorim naravno o legalnom, zvaničnom vojnom prisustvu, evo, u formi formacija KFOR-a. Opet kažem, to je sada vrlo teško procijeniti. Definitivno je u pitanju možda nekakav pokušaj destabilizacije i tog prostora. Da li je to s jedne strane skretanje pozornosti međunarodnog javnog mnijenja na jednu situaciju koja je riješena na specifičan način, drugim rječima, gdje je još uvijek zadržan određeni status quo, ima neriješenih otvorenih pitanja. Da li je to pokušaj da se iskoristi ova trenutna situacija, trenutna aktivnost koja se događa u Ukrajini. Jako je teško sada procijeniti koje su to povezanosti između situacije na prostoru ovog što se događa Kosova i recimo sa širom zajednicom, uključujući recimo destabilizaciju u Ukrajini. To ćemo vidjeti tek onda kada se ova situacija bude riješila u potpunosti. Hvala vam lijepa što ste bili naš gost. Bio je to Marinko Ogorec, profesor na Veleučilištu Velika Gorica i sigurnosni stručnjak. Hvala još jednom.